Danas se otvara najčarobniji advent na Kvarneru, Rijeka Advent. Evo, upravo se nalazimo u ekskluzivnoj poslovnici i poštanskom uredu Djeda Mraza. Ove godine turistička zajednica grada Rijeke u suradnji sa Plodinama donosi ono nešto najljepše za najmlađe, a to su stanice Dobrog Djedice. Tako, ovo je jedna od stanica, poštanski ured Djeda Mraza, također imamo i veseli vlakić Djeda Mraza i klupicu božićnih uspomena. Svaka je naravno jedinstvena na svoj način, ali evo, mi ipak najviše volimo poštanski ured Djeda Mraza, s obzirom da će Djed Mraz i osobno tu boraviti. Svakim danom zaprimat će brojna pisma riječkih mališana i naravno slušati sve njihove želje. Čak će se moći uključiti i ono nešto malo stari, tako da donesu neki od ukrasa koje ćemo mi reciklirati i za uzvrat dati neku naravno slatku uspomenu. Genijalno. Tu je post office od Djed Mraza, tako da dječica mogu doći napisati, ja sam već napisao pismo i poslati i onda čeka da vidimo da su bilo dobro ne. Tako da je stvarno genijalna i baš originalna ideja. Super, bilo je top, djeca su oduševljena, pozdravili smo dedicu, rekli smo mu da smo bili dobri, sad da li su bili ili nisu. Jeste bili dobri? Da. Što ste rekli djedici? Da smo bili super dobri, da. I da smo zaželjeli svoje najdraže želje. Da. Kako je u Rijeci za advent? Odlično. Ma, djevojčica je oduševljena, ali ja isto tako. Znači, jednostavno probudi ono dijete u tebi. Predivno je uređeno, krcato lampica, djedica, jel tako? Stvarno prekrasno. Evo, svaka čast i sve pohvale za uređenje i za sve. Jara, jesi bila kod Djeda Mraza? Da. Što si mu rekla? Svašta. Jesi bila dobra, je te pitao? Da. Ovogodišnji Rijeka Advent nikad bogati, zaista preko 100 programskih aktivnosti. Ove godine uključile su se i brojne kulturne ustanove, što nas izuzetno veseli, jer upravo dolaskom u Rijeku nudimo cjeloviti turistički proizvod, tako da imamo već poznatu lokaciju, dobro znanu svima, Trg Riječke rezolucije, imamo Korzo i Blagdanski sajam, naravno naš jedan od najraskošnijih adventa u ovom dijelu Europe, to je Advent na Gradini, tako da i brojne druge lokacije nemamo naravno zaboraviti i klizalište Morsku pakuljicu koje je već tradicionalno u ovom prosinačkom razdoblju. Ove godine u Rijeka Advent zaista nam je drago da su se uključili i riječki ugostitelji, te su osmislili posebne adventske ponude koje će zasigurno zadovoljiti svačije nerce, a naravno i riječki hotelijeri pobrinule su se da tko god dođe u grad za vrijeme adventa, da dobi pravi smještaj u prigodno uređenom ambijentu. Veselimo se što smo dio gastroluka Rijeka i što možemo sudjelovati u ovom našem adventu. Pa evo, mi se veselimo ovogodišnjem adventu. Pripremili smo poseban božićni meni kako bi naši gosti mogli uživati u našim novim jelima. Evo, čarobno, zaista nemam riječi i stvarno žao mi je što sam prvi put ovdje jer nije mi jasno da sam ovo propuštala sve ove godine. Fenomenalno. Vratit ću se opet. Iskreno, ne mogu vjerovati da sam prvi put ovdje, zato što ovo toliko izgleda magično, čarobno. Ako imate priliku, pravac Rijeka na advent.